Miljana Kulić bila je iznervirana zbog sukoba sa Kristijanom Golubovićem i zbog toga što je pocepao njen budžet koji mu je vratila, kako je rekla jer joj je on prevacivao to što ju je masirao. Da ja sa svoje slave bežim, da se ne bih svađala sa nekim za slavu, ti seljanko iz Niša koronu nisi ni vidjela, ne znaš ni šta je to. Slepče jedan, ja sam to plaćala svakog dana ovom ovdje degeneriku. Svaki put je počeo kada je on inicirao sukob, kome pravi šou, tati mom, što Vladimir kaže, da sam ja njemu opstovala porodicu kako bi se to završilo, sad opet aludiranje na dete Ivan, reka ovo reka ono, napravio mi dete na vece šoli, jadniče jadni, će jadni koliko moraš sebe da uzdižeš tako što ćeš druge da spuštaš, poručila je Miljana. Vređao mi je oca, kako mi je dete napravljeno i onda mu je moja majka rekla da mu je žena kao daska, pa je pričao kako će vilicu da joj polomi. Za to ide tužba, napao me je na dan slave, da ja moram da se sklanjam i bežim, priča čovek o sebi tri sata, on je pomogao siromašnjima, naudiće rade tu laziću, što mu nije naudio za ovih osam godina, da se ja tresem od kriminalaca, nastavila je Kulićeva.